100. rođendan Ive Robića obilježen koncertom u njegovu čast. Grupa Zostar nakon 4 godine rasprodala zagrebački klub Saks. Elma predstavlja lirik video kantautorske pjesme Tu sam. Večer uoči 100. rođendana Ive Robića prošla je u znaku njegovih pjesama. Organizator koncerta u čast Mistera Morgana ujedno je jedan od njegovih najvećih obožavatelja, frontman Swingersa Robert Mareković. Došlo je sve preko pjesme Jabuka i Trešnje. Kad smo bili klinci, kad smo bili u Fantomima, onda je Krešo Miša, kojeg danas pamte po emisiji Na rubu znanosti, on je to stalno svirao na gitaru, njegov tata. I ta melodija mi se užasno usjekla pamćenje, onda preko pjesme koja mi se dopala sam počeo više se interesirati za Ivu Robića i koklinac sam ga sretao na raznim nekakvim grupnim nastupima. I onda jednostavno se to pretvorilo u nešto što je postala moja, ne obsesija, nego baš ljubav, nekakva zanimacija. Iako uvijek sve imamo američke idole, ovaj je bio prvi idol koji mi bio blizu, koji je bio relativno, kako da kažem, materializiran, stvaran. Snovi su se ostvarili 1998. kada je s njim snimio te iste Jabuke i Trešnje. Tada je upoznao svog idola koji ga je oduševio. Smirenost. Ostale nekako poštenje imam, lojalnost imam, ali on je bio baš gospodin, bio miran, nije bio razmetljiv, bio je baš fin, onako ugodan. Ja sam nekad pretemperamentan, volio bi naravno tu osobinu, a sad vokal, to neće ni pokušavati željeti, tako da onda ćemo ostati kod smirenosti. Smirenost se tražila i u zagrebačkom klubu Johan Frank, gdje su povodom 100. obljetnice njegova rođenja Swingersi uz pomoć Zdenke Kovačiček, Luce, Gelato Sisters i Alena Đurasa publiku vratili u doba šlagera i vječno zelenih hitova. Volim njegove pjesme, nekako imaju sve, imaju nekako dušu i lijepo se vratiti malo u to starije doba gdje su pjesme imale srce i dušu, tako da stvarno je veliko zadovoljstvo. Jedin je prodao, na primjer, Mr. Morgan u preko milijun primjeraka, što niko od hrvatskih izvođača nije postigao taj veliki uspjeh. Ušao je na 13. mjesto Billboardovih top 40, što je isto onako wow, pau, niko osim njega to nije napravio. Jako ga volim i cijenim i poštujem, makar ga naravno nisam nikad upoznala, ali volim njegovu glazbu i jako mi je drago i osjećam se na neki način počašćena što sam večeras dio ovoga. A on je jedan od rijetkih hrvatskih glazbenika čiji su se pjesme obrađivale, izvodile u cijelome svijetu i bile na top listama u Americi i drugim kontinentima. Što je zapravo jako, jako velika stvar. Oh yeah. I naravno glas. Mislim, i autorski opus, ali glas. Očito je da taj njegov glas svi cijene i da je ostao toliko dugo u našim srcima i zato danas slavimo njegov rođendan. Puno je, lijepo je, onako gospodski, pravo je, onako zagrebački, kako je to stari Zagreb bio, baš nekako mislim da će biti decentno, da će biti zanimljivo. Naravno, postoji mala trema, odgovornost je to pjevat Robića pred svima nama, ali nadam se da će ljudi biti zadovoljni. Mareković je već godinama neumorni promotor Robićove glazbene ostavštine. Sa svojim Swingersima za okruglu godišnjicu oživio je pjesmu Srce laku noć, gdje se uz pomoć moderne tehnologije može čuti glas samog Ive Robića. Mislim da je za državu bitno održavati baštinu, paziti na kulturu, paziti na glazbu. Glazba je kultura. Mislim da nije lopta hrvatstvo, nego je hrvatstvo je baština, kultura, povijest, jezik. To su stvari koje čine narod. Tako da mislim da ovo je jako bitno, jer je to dio naše kulture. Popularna glazba i u Engleskoj i u Americi postala dio nekakve opće kulture. Mislim da je vrijeme da i mi to počnemo tako percipirati. Laku noć, laku noć, laku noć. Mostarska grupa Zostar je nakon 4 godine ponovno stigla u Saks, napunila klub do zadnjeg mjesta i oduševila zagrebačku publiku. Tu smo i kod doma, i ja imam djecu koja žive u Zagrebu, još su male, ne mogu doći na koncert.
Evo, radujemo se, baš sam na pet. Ove godine Zostar će objaviti i svoj novi, peti album koji će imati 10 pjesama, a sve pjesme bit će koncepcijski povezane. Album se zove Najgori i do ljeta mora biti van, definitivno. I planiramo objaviti još jedan single i sa tim singlom bi izašao cijeli album. I onda bi na jesen radili ponovo promociju u Zagrebu. Zadovoljni smo onim što smo napravili. Evo sad, da ne prepričavam previše, ipak to treba čuti. Zostarov aktualni singl Čovjek zvani činjenica četvrti je singl s njihovog albuma Najgori. Za pjesmu je izašao i spot koji je sniman 2022. godine u Španjolskoj. Pjesmu smo mi snimili prije korone, baš tu pet pjesama s albuma smo snimili prije korone. Nešto smo snimali u koroni, evo baš smo neki dan završili svo snimanje. Sad smo u postprodukciji. Spot smo snimali u Španjolskoj. I režirao ga je Miki Labari Powell, naš prijatelj koji priča naš i živio je u Mostaru jedno vrijeme i radio je već spotove za Budi svoj, Osjećam se i Sve u svoje vrijeme. I Mikijeva ideja je bila da to bude trailer za film koji nikad neće biti snimljen. Osim singla Čovjek zvani činjenica, na albumu će biti i dosad objavljeni singlovi Kuda idu svi ti ljudi, Treba mi keš i Čovjek želi da je ptica. Nakon koncerta u Saksu, grupu Zostar očekuju i takako radni mjeseci. Kad izađe album, naglasak će biti na novom albumu, dakle inkluzira full album i plus neki the best of do tadašnji. I to ćemo sigurno promovirati širom regiona i jedan period dok se to sve ne slegne i onda ćemo opet ići na best of i spremati šesti album koji će se zvati Najbolji. Nisi sam, ni si sam. Tu sam da te zagrlim,
Nikad nisi sama, nisi sama.